Nakon uistinu monumentalnih događaja u kojima smo vidjeli Isusa kao tog novog Mojsija koji ispunjava proroštva Starog Zavjeta, onoga koji je bio najavljen, sada sve te, ajmo reći, sjene ispunjava svojim životom, djelovanjem i službom. Sada ga u našem odlomku vidimo kako objašnjava značaj njegovog ispunjavanja svega zapravo što je napisano prije njega. Isus, slično kao i Mojsije, donosi ljudima hranu na mjestu gdje prirodno nije bilo, u pustinji. Njegovo obilje hrani doslovno stadion ljudi uz još dodatnih 12 košara koje su preostale. Prošli put smo razgovarali o značaju tih košara. Nakon ovih događaja, Isus pokazuje svoju nadmoć nad kaosom, a za Židove je slika kaosa bila voda. Isus pokazuje moć, ne samo da može rastaviti vodu kao Mojsije, nego hoda po toj vodi i tješi svoje učenike i daje im objavu svoje slave i moći. Ovi događaje koji su, kako se sjećate, znaci, objašnjavaju nam tko je Isus. Dakle, njegove slušatelje i promatrače trebali su ovi događaje baciti na koljena uz njihovo priznanje da je Krist Gospodin, spasitelj, janje Božje koji odnosi grijeh svijeta, kao što je Ivan rekao. Čini se da se u odlomku koji smo proučavali upravo dešava to. Narod je prepoznao značaj toga što Isus radi u pustinji i oni mu žele iskazati čast, barem se tako čini, i učiniti ga kraljem. Svako tko promatra i čita o ovoj situaciji bi se upitao zapravo zašto Isus postupa kako je bio postupio. Isus, kaže nam u drugom evanđelju, evanđelista Marko, kaže da šalje svoje učenike na drugu stranu jezera, a on sam se povlači natrag u brda i ne prihvaća ovu ponudu svjetine. Pitanje je zašto? Odgovor nalazimo u našem odlomku u potpunosti. U stihovima 6. poglavlja 22 do 27 vidimo da su ljudi prepoznali da bi Isus uistinu mogao biti Mesija i kralj i spasitelj. Ali pitanje je kakav Mesija? Onaj koji će ispuniti njihove ideje što bi on trebao raditi, kao onaj koji će namiriti njihove potrebe i ispuniti njihove političke ambicije, što je primarno bilo oslobođenje od rimskih okupatora. Isus sažima njihova nastojanja kao rad za hranu propadljivu. Propadljivu označava suprotnost onoga što je trajno. Dakle, propadljivo je suprotno onog što je trajno, što je vječno. Lako je prepoznati njihovu grešku, a ne vidjeti bezbrojne suvremene primjere istog stava. Danas kada upitate ljude što misle o Bogu, tipičan odgovor će biti taj da će ljudi pokušati objasniti Božji neuspjeh u neispunjavanju njihovih želja i ideja. Kao da Bog postoji radi čovjeka, a ne suprotno. Zapravo, danas smo stvorili što očito nije ništa novo, jednu, ja to zovem, konzumersku verziju Boga, kojega smatramo da imamo u našim životima, ako ga imamo, iz razloga da se naše potrebe, naši planovi ispunjavaju i to po mogućnosti bez ikakvog pogovora. No, Sin čovječi nudi drugu vrstu rada, koji nam donosi hranu, koja nas jača, osnažuje ne privremeno, nego vječno, to je trajno. Kada govorimo o hrani, tada moramo razumjeti da Ivan evanđelista, koji od svih evanđelista daleko je najviše koristio taj rječnik simbola, kada on govori o hrani, tada govori ne samo o našoj probavi i nutrijentima, nego govori o hrani kao simbolu za naš život, kao gorivu, kao resursu, kao energiji koja je temelj života. I to ne za preživljavanje, nego za život, kako smo već rekli, novoga doba o kojemu nam je Ivan već toliko govorio do sada. Na spomen rada, jako je zanimljiv odgovor ove svjetine, kada im Isus ovo govori. Izraz što nam je činiti da bismo radili djela Božja, izuzetno bibličari smatraju potiče na odlomak iz Brojeva Starog Zaveta 8.11, gdje piše tako će njihov posao biti da služe Jahvi. Na prvu, ovo je bila vrlo ponizna reakcija svjetine. No, nažalost, kad malo proučavate, iza njihovih riječi se krije čista kupoprodajna matrica. Drugim riječima, koji posao, ovo oni govore, koji posao mi moramo odraditi kako bi onda Bog bio obvezan odraditi svoj dio posla. Dakle, njihovo razumijevanje je u potpunosti pravno utemeljeno, no nažalost vrlo pogrešno jer stoji na krivim pretpostavkama. Ideja da se sa svojim djelovanjem Boga može sa ičim zadužiti je apsolutno krivo, jer pred Bogom je ova stvarnost da smo mi optuženici koji sjedimo na klupi u iščekivanju izvršenja kazne radi našega grijeha.
Bilo kakav dodatni naknadni doprinos ili djelovanje je u pravilu apsurdno, jer ne može platiti cijenu grijeha, a za njega Biblija kaže da je smrt. Ovo je samo jedna od neutemeljenosti njihovog razumijevanja. Sa Bogom se ne možemo cjenkati, jer nam Bog ništa drugo ne duguje nego da izvrši kaznu nad nama. Kao što nam je i obećao kao ljudskom rodu u onaj dan kada smo se pobunili protiv njega i njegove vlasti. No ovdje Isus šokira sa odgovorom koji je u pravilu trebao zatvoriti sva usta i poglavlje ovdje trebalo završiti. Ovo Isus govori. Djelo je Božje da vjerujete u onoga kojeg je On poslao. Isus im potvrđuje da kroz djelo, ako ćemo ga gledati kao na našu odgovornost pred Bogom, onda imamo jednu jedinu odgovornost. A ta je da se pouzdamo ne u sebe kao izvorište života, kao dostojne stranke koja svojim djelovanjem može zadužiti Boga, da on onda mora na određeni način djelovati prema nama, nego šta moramo? Moramo imati onaj Kopernikov zaokret. A to je da shvatimo da nismo mi centar svemira, nego je on centar svemira. I to ne onoga kozmosa vani, nego i našeg unutarnjeg svemira, našeg svijeta. Vjerovati znači predati se nekome. Pouzdati se u nekoga. To znači ne uvjetovati, nego prihvatiti nečije uvjete, tuđe uvjete. U ovom slučaju onoga kojega je on, Otac, poslao, a to je Sin Božji, Gospodin Krist. Nakon nepobitnih znakova, radi kojih su ga htjeli učiniti kraljem u našem prošlom odlukom, ovo objašnjenje je trebalo biti dovoljno da svi padnu pred njega i prihvate njega kao pravoga kralja, kojemu oni neće uvjetovati, nego će prihvatiti njegove uvjete. No, oni postavljaju apsurdno pitanje. Kakvo ti znamenje činiš, su rekli, da bismo ti vjerovali, to jest da bismo prihvatili tvoje uvjete i ponizili se ovdje tu pred tobom. Mi te želimo za kraljima pod našim uvjetima. I onda mu još daju starozavjetni primjer znaka, a to je bio znak nebeskog kruha, odnosno mane. Da ste vi Isus, što biste vi sada njima napravili? Kako biste se osjećali? Upravo ste im dali znak, a ironija je, oni koriste ovo kao znak kojeg bi im Isus trebao dati. Uopće nema smisla. Umjesto da ih Isus uništi sa vatrom iz svojih očiju i baci ih u vječni oganj, Isus sa neizmjernom strpljivošću odgovara svojim ispitivačima, sugovornicima. U svome odgovoru Isus im objašnjava izvor svakog znaka i simbola, a to je sami Bog. Tako im kaže Isus, nije Mojsije u onom znaku kojeg oni spominju, nije im Mojsije dao kruh, nego je kruh od Oca Nebeskoga. Ovaj kruh je izvor života, što je simbol da je nebo, taj Božji prostor, on nije pasivan prema tom našem prostoru, nego je taj upravo kruh, upravo spon ili poveznica, životvorna poveznica ova dva prostora ili svijeta. Nakon što se čini da su ovo shvatili, sugovornici opet pokazuju da vam baš ništa ne razumiju, jer razmišljaju kvantitativno, a ne kvalitativno. Kvalitativno. Kako to znamo? Nije poanta u količini u tome što oni govore. Jer oni ono što govore kaže daj nam uvijek taj kruh. Jer i dalje razmišljaju kupoprodajno. No Isus im odgovara da nije stvar u kvantiteti koliko kruha, nego što je taj kruh. I onda im izjavljuje ja sam kruh života. Ovo je prvo od tih velikih 7 velikih Isusovih ja jesam izjava u ovom evanđelju kroz koje Isus objavljuje svoju božansku slavu. Slika kruha i hrane je ispunjena u Isusu Kristu, kroz kojeg dolaskom njemu služatelji mogu pronaći ispunjenje gladi i žeđi. Glad i žeđ svakako simboliziraju čovjekovu potragu za uporištem, smislom i snagom za život i smisao. Vječno pitanje koje muči i filozofe, a i razne vjerske vođe kroz cijelu ljudsku povijest je bio upravo u pronalaženju odgovora na to, ne samo tko je čovjek, nego na to pitanje koji je njegov smisao, njegova svrha, njegov značaj, njegova sudbina. Na sva ova pitanja i potrage Isus daje vrlo odlučan odgovor. U obliku hrane ova potraga završava u meni. U meni čovjek nalazi svaki smisao, svaki odgovor i svu svrhu. Ono što čovjek još od davnine želi je postaviti sustav razmišljanja i vjerovanja i djelovanja gdje je odgovor na ova pitanja u nama, u čovjeku. No Isus kaže krivo, svi ovi odgovori su u meni. Dragi prijatelji, ja sam daleko više od čudotvorca. Ova čuda, odnosno znaci, upućuju na nešto daleko važnije.
Ovaj zaokret u razmišljanju kod čovjeka isto tako ima božansko porijeklo i djelovanje. U stihovima 37 do 39 Isus govori o božanskoj inicijativi u životima onih koje otac daje sinu da dođu njemu. To je volja očeva, ne da će ljudi u svojoj briljantnosti dolaziti do točke da ovo razumiju i prihvaćaju, nego Ivan ovdje svjedoči kroz ovo evanđelje. Oni koji će vjerovati se ne mogu niti se smiju busati u svoje sposobnosti. Njihov dolazak Bogu i razumijevanju utemeljen na aktivnosti Boga u njihovim životima. Prvi dio ovog razgovora završava nevjerovatnom potvrdom. Ovo je jedan od onih stihova opet koji trebamo naučiti na pamet. Kaže, volja Oca nebeskog je da tko god, ovdje doslovno kaže, trebamo ovo doslovno prevesti, kaže gledajući Sina. Dakle, to se dešava sada aktivno, ne u budućnosti. Odnosno, gledajući ga prepoznaje tko je on, kao takav da vjeruje. Dakle, isto kao i gledanje koje se dešava sada, tako i sada dok ga gledamo, mi aktivno vjerujemo, odnosno pouzdajemo se u njega, jer ga prepoznamo tko je on, kaže ima. Dakle, sada, ne u budućnosti imat će, nego ima sada u ovome trenutku život vječni. Odnosno, koliko sam već puta to rekao, život novoga stvorenja, novoga doba. Život iz doba koja tek dolazi. Doba kada će Bog obnoviti cijelo stvorenje. Takvi ljudi će doživjeti ispunjenje. Ne samo ispunjenje kršćanske nade, nego i židovske. Jer su to i židovi duboko vjerovali, nakon pogotovo što su se vratili iz progonstva u Babilonu. Što je bila njihova krajnja nada i što je kršćanska krajnja nada? Da će biti sa Bogom jednog dana, samo to. Da će lebdjeti u oblacima. Da će ići u nebo. Ne i ne. Nego, kako kaže Ivan i ovdje Isus. I da ga ili njih uskrisim u posljednji dan. Uskrisiti označava da će ovi ljudi dobiti novo tijelo, kao što ga je dobio Isus koji je prvorođenac od umrlih. Tijelo koje druge slave od našeg prvog tijela. Tijelo kao što je prvo bilo zemljano, zemaljsko od prašine zemljane, tako će drugo tijelo neće biti eterično, prozračno, nego će biti pravo pravcato tijelo. Drugog porijekla i u tom smislu će biti duhovno, ali ne eterično. Ne materijalno, nego kao neiskvareno, čisto i slobodno od okova prašine. U svakom slučaju to će biti tijelo. Dakle, to je kršćanska nada. Zašto nam treba ovo novo tijelo? Zato što Bog obnavlja cijelo stvorenje, to je poruka Ivana. I za život u kojem nam treba, dakle u tom novom stvorenju, obnovljenu zemlju, ne samo duh, pa da lebdimo po tome obnovljenu stvorenju kao kakve utvare javiti, nego nam trebaju nova tijela koja će osjećati mirise, dakle neće biti korone, vidjeti će boje, uzgajat će obnovljenu zemlju koja nego neće više biti prokleta i tako dalje i tako dalje. Na ove riječi, ova priča počinje jako nalikovati na scenu koju smo već možda prije čitali u Starome zavjetu, kada je narod počeo mrmljati protiv Boga. Jer ono što im je govorio im nije imalo nikakvog smisla. Tako se Isusovi sugovornici pitaju, tko je ovaj da ovako govori o sebi, o toj nekakvoj nadi? Sin Marijin i sin onoga Tesara iz onog malog seoca Nazareta, jedva da imaju sinagogu. Tko si misli ovaj da je on? Zar nije zanimljivo da su ga prije par sati htjeli postaviti kraljem, a sada dovode u pitanje njegov kredibilitet? Što se promijenilo u ovoj priči? Isus, on je ostao isti, ali sada on, kao pravi kralj, objašnjava svoje uvjete, donosi im svoje viđenje stvarnosti i njihovu odgovornost da se podlože njegovu planu. U ovom trenutku čini se kao da Isus gubi naklonost publike. Što biste vi napravili u ovakvom trenutku da vam se ovo dešava? Ja bih probao opet dobiti naklonost publike. No Isus, umjesto da im podilazi, još više podiže ljestvicu. Objašnjava im tko je on još jednom i to sve do 50. stiha. Potvrđujem sve ono što je rekao, ponavlja skoro. Meni zvuči da im Isus ovdje govori ovako, da, dobro ste čuli što sam rekao, a da slučajno ne bi bilo zabune, ponovit ću vam opet. I zapravo čemu on govori da je on kruh života. Meni dolaze oni u kojima djeluje moj otac, za razliku od znaka kojeg ste tražili, ta mana je bilo samo privremeno rješenje za Židove dok su bili u pustinji. I čim su prešli rijeku Jordan i ušli u tu obećanu zemlju, mana je prestala padati sa neba. Ono o čemu vam ja ovdje govorim je zemlja koja je preko Jordana. Obećana zemlja. Na putu za koji su oni, a sada vi, se našli u pustinji, ganjajući vlastite repove, odnosno vaše ego i vašu samodostatnost.
Isus u svakom slučaju ne tjera nikoga od sebe. Ali Isus nikada neće napraviti niti jedan ustupak i kompromis kada se radi o istini. Da bi im do kraja objasnio tko je on i kakvu vrstu odnosa želi sa svojim sljedbenicima, Isus ilustraciju o hrani dovodi do svoga logičkog zaključka. Ovaj odlomak je kroz mnoga pokoljenja bio poprište teoloških prepiranja. Ove riječi koje Isus izgovara su postale temelje za optužbe koje su mnogi imali kada se pričalo o toj novoj sekti koja se zvala kršćanima. Za naš format razmatranja danas nećemo ulaziti u različite interpretacije, poglede i tumačenja, nego ćemo samo navesti osnovnu polemiku, problematiku koja proizlazi iz ovog teksta. Jedan pristup tumačenju ovog odlomka je takozvani sakramentalni pristup. Drugim riječima, pojednostavljeno, Isus kada ovdje govori o svome tijelu i krvi, o čemu će sad govoriti, on već govori u sakramentalnom obliku, dajući naputke što će se raditi tokom, dakle, kada će crkva imati liturgiju ili službu. Postoje višestruki način da se objasni da to nije slučaj. No činjenica ostaje da za samo par godina, kada je crkva počela prakticirati euharistiju, odnosno večeru Gospodnju, odnosno kako su je rani kršćani zvali agape slavlja, kada su je, kako su je zvali, ovaj odlomak izuzetno odgovara sadržaju tog rituala, ako ćemo ga tako nazvati, odnosno bolje riječ je svečanosti i prisjećanja. Iz konteksta osobno smatram da ovdje Isus, kako smo rekli, ono što radi dovodi ilustraciju svome logičkom kraju. Probat ću to objasniti. Ilustracija je zapravo počela još u prethodnom poglavlju. Nakon što ih je nahranio fizičkom hranom, odnosno kruhom, Isus koristi ovaj događaj i tu fizičku potrebu za hranom kao temeljem za fizički život. To im objašnjava. Isus sada u obraćanju njima u ovom trenutku govori o hrani kao uporištu čak ne samo za fizički, nego i za taj duhovni, odnosno vječni život. Kruh za taj život, odnosno ono kako sam rekao, gorivo, energija, snaga, nije običan kruh, čak ni običan kruh koji dolazi iz nebesa. I on nije mana, koja je bila samo privremena i premda je doslovno dolazila sa neba, i ta čak i mana je održavala samo fizički život. Ovdje Isus govori nečemu drugom. Ovdje Isus koristi ovo i govori, kako smo rekli, da dolazi do točke da kaže da je on kruh. Onaj koji daje i održava sada duhovni, odnosno život novoga doba u ljudima. Zašto sada mora ići u logički zaključak cijele ove priče? Ovo je poanta. Isus nam je definirao što je kruh koji nam stvarno treba. Treba nam točno za što? Što trebamo napraviti točno s kruhom? Vidite, ovo je dosta presudno pitanje koje možemo i puno šire pitati. Sve ove do sada o kojim smo proučavali, sve ove objektivne istine o vječnom životu, o Isusu, o Božjem kraljestvu, o nebeskom ocu, što sa svim tim istinama i spoznajama? Da li je naš zadatak da ih naučimo? Da li je naš zadatak da ih razumijemo? Da se sa njima složimo? Da li ih to čini sada našim ne objektivnim istinama, nego našim subjektivnim istinama? Što zapravo mi trebamo uraditi? Da bi nam olakšao, prenosi da je Isus ovdje jako otežao, Isus sebe uspoređuje sa kruhom. Što trebamo raditi sa kruhom? Svakako vi možete, recimo, imate fini kruh, svakako ga možete proučavati, možete ga gledati, možete promišljati o njemu, razmišljati o mirisima. Ali naša potreba, opet ovo je slika fizičkog preživljavanja, neće biti ispunjena ako ćete vi samo razmišljati o tome kruhu. A on je ispred vas. To će se desiti, dakle, kada ćete vi preživjeti? Kada taj kruh postane dio vas. Za kruh se to dešava kada ga pojedemo, kada ga jedemo. Ovako je to Isus opisao. Ja sam kruh živi koji je s neba sišao. Tko bude jeo od ovoga kruha živjet će u vijeke. Kruh koji ću ja dati je tijelo moje za život svijeta. Naravno da sugovornici ga ne razumiju. Pa im Isus ponavlja samo što još dodaje: tko blago je tijelo moje i pije krv moju ima život vječni i ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Ponavlja onu budućnost. Tijelo je moje jelo istinsko, krv je moje piće istinsko. Tko jede moje tijelo i pije moju krv, u meni ostaje i ja u njemu. Par stvari koje ovdje trebamo jasno naglasiti. Isus očito doslovno nije mislio da ga tamo ljudi krenu bukvalno jesti i da im naglasi da je to ilustracija. Nije im imao potrebu objašnjavati i to da kada Isus ode u nebo da će to onda sedmenice raditi na neki preneseni mitski način. Dakle, Isus je očito ovo koristio samo kao sliku. Zašto ovo naglašavam?
Ne da opovrgnem to sakramentalno čitanje, jer smo rekli da svakako za par godina niste mogli promašiti značaj ovih riječi dok ste bili na tim takozvanim agape gozbama, euharistijama, večerama Gospodnjima. Želim naglasiti da je ovo ilustracija koju Isus daje slika našeg odnosa prema Isusu kao kruhu. Da njega trebamo konzumirati, unosimo ga u sebe. Dakle, on treba postati dijelom nas. Inače, ovakav način govora se u židovstvu često koristio za tu starozavjetnu mudrost, za Toru, odnosno za petoknjižje. U prorocima imate često sliku kako doslovno proroci jedu svitke Božje riječi. Za Židove je to označavalo sve ono što je iznad, nad tim čistim intelektualnim razumijevanjem, interesiranjem je bilo šta za neku objavu. Dakle, ovdje Isus nam ovo daje kao sliku po 5. put. Problem je što neki ovo shvaćaju doslovno mehanički, a pogotovo sada, kada imamo, nakon što je Isus otišao, kada se prisjećamo ovoga kroz Euharistiju kao katolici ili Večeru Gospodnju kao protestanti i smatramo da je naša jedina obaveza i da je to bukvalni značaj da doslovno pojedemo tu hostiju ili taj kruh i da popijemo tu čašicu vina. Dakle, da se to dešava. Ovaj obred ne ispunjava ovo što je Isus ovdje rekao. Da, on može i vjerujem da je crkva počela prakticirati ovu svečanost kao prvo zato što Isus naloži da to radimo, ali isto tako da imamo priliku se stalno prisjećati i osvješćivati za ovu presudnu istinu. Krista mi kao vjernici ne samo proučavamo, Krista jedemo, što je nešto daleko životnije, dublje i stvarnije. Ali sama mehanika jedenja na bogoslužju je nedovoljna. Znam da sam ovo rekao, ali reći ću opet jer je ovo jako važno. Ova mehanika, ovaj obred nas podsjeća ili usmjerava na ovu istinu. Da je naš odnos prema Kristu tako dubok, intiman i stvaran kao kad uzmete taj kruh i pojedete ga. Isusu je ovo bilo toliko važno da se sa svojom publikom nije kalkulirao. Židovi su kao publika, oni su imali striktno zabranjen kanibalizam, a pijenje krvi je bilo zabranjeno pod prijetnjom svih mogućih smrtnih kazna, a naročito pijenje čovjekove krvi. Mislim, ne možemo niti zamisliti koliko je ovo kontraverzno i skandalozno zvučalo za ovu publiku. Ali Isusu to očito nije bilo presudno, jer je morao dovesti ilustraciju do kraja da im objasni što on želi od njih kao kralj. On je izvor života, kruh života i taj kruh, ako ga ne jedemo, umrijećemo. Tako vam govori. Ako ćete samo proučavati tko je Isus, vaša sudbina je propast. Ovo vrijedi za nas. Pitanje je kako je to moguće. Možete cijeli život proučavati hranu i koliko god da strastveno proučavate hranu, vaš život će biti dosta kratak i ne jedete. Isusu je, opet, ovo bilo toliko važno da ovo razumijemo, da je bio spreman izgubiti sve svoje sljedbenike. To se skoro i desilo. Naš odlomak završava sa: od tada mnogi učenici odstupiše, više nisu išli s njime. No ne i svi. Apostoli su ostali uz njega. Oni koji su ga vidjeli ne samo kako daje kruh narodu u pustinji, nego i kako hoda po njihovom simbolu straha i kaosa po vodi. I obraća im se onim blaženim, milosnim riječima: samo hrabro, dečki, ja sam, ne bojte se. Sljedeći put ćemo promišljati o njihovoj reakciji na objavu ovu. Što Krist želi od njih, od nas. Vidimo se.